Saborski zastupnik Hrvoje Zekanović Hrast svojedobno je zavapio kako Hrvatskoj treba hrvatski Orban. Gospodine Orban, gospodine Zekanović, zašto ste zavapili kako je Hrvatskoj potreban Orban? Pa naravno, ne radi samog Orbana, nego radi politike koju on provodi. Provodi jednu suverenističku politiku. Nažalost, mi u Hrvatskoj imamo upravo suprotno. Nemamo niti S od suverenizma, imamo jednu politiku koja isključivo gleda prema Briselu. Na svaki mig Brisela naš premijer i cjelokupna vlada radi ono što Brisel naloži. Ja smatram da Hrvatska se mora ponašati kao suverena država, jer tek će to moći jamčiti nekakav prosperitet u bilo kojem polju. Meni je sa kolegom Zekanovićem uvijek zanimljivo biti u studiju, da ljudi koji su sa tog desnog biračkog spektra jako vole ove diktatore. Ovo je fantastično. Neko se nazove liberalom da bi prikrili zapravo onaj totalitarizam koji vi želite provesti. Na vašu žalost, postoje još jedna Hrvatska koju vi ne pripadate. Ne pripada nitko u ovom studiju. Ljudi voljni svoje vrijeme, svoj angažman dati za nešto što vjeruju. Jer vi to nikad niste radili. Ali ovdje moram reći još i ovo. Govorim o nacionalnim manjinama. A zašto ne bi po posebnom zakonu birali po vjeroispovijesti? Ili je ovo možda put da sutra imamo i rodne manjine adekvatno zastupljene u Hrvatskom saboru? Ili ćemo samo plavoke ljude birati, ili one koji su proćelavi, ili one s kosom? Vi ćete govoriti o slobodama. Vi koji ste te slobode sustavno htjeli desetljećima zatirati. I sada vi govorite o obrani sloboda, o toleranciji, pa to je smiješno, to je apsurd. Vi deklarativno ste za procesuiranje ratnih zločina, a ne želite to podržati. Pa to je malo šizofreno. Ili jeste, ili niste. Dogovorite se sami sa sobom. Jeste li za procesuiranje ratnih zločina ili niste? Pa ja neću ići u Vukovar na prosvjed. Da vi ne idete zbog toga što se vam ne sviđa poruka tog prosvjeda, da se vama sviđa poruka, a to je procesuiranje po hitnom postupku, pa vi bi otišli. Ne biste stali skrštenih ruku. I na posljedku, zašto ne bismo otvorili pitanje ratne odštete? Zašto šutimo? Da se ne bi zamjerili Angeli Merkel. Evo, gospođa Mrak-Taritaš također je počela govoriti o rehabilitaciji ustaštva. Hrvoje Zekanović i moja stranka Hrast smo za osudu svih totalitarnih režima. A Milorad Pupovac se treba ispričati za ovo što radi. I to je ono što vi kao pripadnik te manjine mora svaki dan istaknuti ovdje i ispričati se svojoj domovini Hrvatskoj u ime svog naroda zato što su je htjeli uništiti. I onda kad govorimo o zaštiti manjina i o diskriminaciji, pa diskriminiran je jedino hrvatski narod. I to je meritum cijele priče. Gospođa Mrak-Taritaš je osoba koja je jednaka vrijedna kao i ja, kao i vi, kao i svatko. U političkom smislu mi smo nebo i zemlja. Oko nekih ključnih tema trebamo biti jedinstveni prema vani. S druge strane, ja ne želim jedinstvo s onima koji su u jednom trenutku bili protiv osamostaljenja Republike Hrvatske. Mene ne zanima ta demagogija. Isto tako, ja u gej paradu neću ići, a gospođa Mrak-Taritaš neće ići u Vukovar. Zbog toga što mi ne možemo biti jedinstveni po tom pitanju. Za mene pitanje Vukovara i procesuiranja vukovarskih žrtava je ključna tema, kao i gospodarstvo, kao i general Praljak, kao i Istanbulska konvencija. Ključna tema je iseljavanje ljudi iz Hrvatske. Točno, liberali će nam spriječiti iseljavanje. Pa upravo vi tjerate vlade svoje agendovanje. Što ste napravili? Ja znam odgovor. Ništa. Što ćete napraviti? Ništa, jer vas nije briga. Ja ću s ovog mjesta, kad god mi prilika, govoriti o ovome i neću vam dati mira. Hrvati su jedan žilav narod i govore istinu. I to će vam biti krivo, a dobit će i pobijedit će hrvatski narod, kao što je uvijek do sada pobjeđivao.